no i samome, dakle, novinarskim rječnikom iznenadila brojka do koje nam je, evo, zahvaljujem se doktoru Mariju Šekeri, voditelju registra za rak pri Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, koji je ovdje danas s nama. Zadnji podatak koji imamo iz 2019. godine, kada je upravo ta bolest dijagnosticirana u 156 ljudi u Hrvatskoj. Dakle, osnovali smo 1994. Osnovali su nas tada vodeći hrvatski hematolozi i naš prvi predsjednik je bio danas pokojni Krunoslav Cigoj. Što se tiče današnje teme, dakle, dijagnoze akutne mijelojične leukemije, moram reći da se radi o rijetkoj bolesti. Postoji više od 6000 rijetkih bolesti, od kojih boluje među 30 i 40 milijuna ljudi EU i među njima je oko 50% djece. Oko 80% rijetkih bolesti ima genetski uvjetovanu etiologiju, a druge su rezultat infekcija, alergija i okolišnih uzroka. Osjećam ovim puno manjem obliku i bez obzira što sam neke stvari morala, neću reći odustati od njih, ali prilagoditi malo te aktivnosti, zapravo živim potpuno normalno i nemam nekih posebnih problema. Govorila doktorima kako ja vidim cijelu situaciju i što ja želim napraviti. Znači, nisam pristajala na to da nešto ne smijem, nego je to bilo samo eto, preporuka. Ja sam opet nekako osluškivala svoj organizam i pokušavala, jel, raditi ono što sam stvarno željela. Naime, imao sam upalu grla i otišao sam u laboratorij napraviti CRP da vidim je li bakterijska ili virusna, odnosno hoću li ići na antibiotike ili neću. Dobio sam poziv iz laboratorija da ne mogu napraviti razmaz moje krvi i da će se to trebati ponoviti ručno. Dakle, ovo što su radili nije uspjelo. Meni to nije značilo ništa i rekao sam, dobro, možda uzorak nije dobar ili tako. Nisam znao da će vijesti koje će uslijediti nakon te prve vijesti biti samo gore. Ove precizne metode dijagnostike nam prepoznaju određene genetske promjene, određene kromosomske promjene, imunofenotipske promjene koje omogućuju primjenu pametnih lijekova koji dodani ipak citostatskoj terapiji značajno poboljšavaju prognozu i šanse za izlječenje ovih bolesnika. Mlađih pacijenata koji su radno aktivni, koji su bili radno aktivni, kratko prestali biti radno aktivni za vrijeme liječenja, ali nakon toga nastavljaju svoj normalni radni proces i vraćaju se na svoj posao. Ali i takvim pacijentima je naravno ciljevi liječenja su apsolutno postavljeni visoko do te mjere da se takve pacijente želi potpuno izliječiti. Tu je, kao što je primarius Silventi rekla, transplantacija koštane srži jedna od vrlo važnih metoda. Upravo problematično u dijelu kako učiniti te pacijente dosta dijelom tima koji se brine za njihovo zdravlje, kako im pružiti pravu informaciju, kako im pružiti motivaciju da se bore na ovaj način. Gospodine Vujs, gospođa Ana su krasno pričali, malo se sjećali neugodno, ove sadržavne stvarno je autentično iskustvo.